što je visoki diastolički krvni tlak. Krvni tlak je snaga krvi na zidovima arterija. Diastolički krvni tlak je mjera te sile dok srce počiva između otkucaja. Visoki diastolički tlak smatra se čitanjem većim od 90. Često ljudi koji imaju visoki diastolički krvni tlak imaju sužene, otvrdnute arterije. Krvni tlak dolazi iz dvije sile. Jedna je sila kojom srce pumpa krv, druga je arterija koja se opire protoku krvi. Krvni tlak se obično mjeri pomoću sfigmomanometra koji je načinjen od manšete na napuhavanje i mjernog instrumenta. Prvobitno je tlak mjeren živom, zbog čega su mjerenja krvnog tlaka data u milimetrima žive (mmHg). Ručni sfigmomanometri se koriste zajedno sa stetoskopom ali mnogi strojevi za krvni tlak su automatski. Kod mjerenja krvnog tlaka, diastoličko mjerenje je drugo, niže, a veći broj predstavlja sistolički tlak pritisak dok srce pumpa krv. primjer, kod tipičnog očetenja krvnog tlaka od 120-70 mmHg, sistolički krvni tlak je 120, a diastolički je 70. Ako je drugi broj osobe redovito veći od 90, to znači da on ili ona imaju visog diastolički krvni tlak, vrsta hipertenzije. Smatra se da je diastolički broj između 80 i 90 znak prehirotenzije. Osobe koje imaju visoki diastolički krvni tlak često imaju i visoko sistoličko mjerenje dijastolički krvni tlak može se mijenjati tijekom dana na temelju držanja tijela vježbanja razine stresa upotrebe nikotina i drugih čimbenika čitanje jednog visokog dijastoličkog krvnog tlaka nije nužno pokazatelj ukupnog visokog dijastoličkog krvnog tlaka najbolje je koristiti nekoliko očitanja krvnog tlaka da biste dobili prosječni krvni tlak hipertenzija obično ne uzrokuje simptome ali simptomi povezani s iznimno visokim krvnim tlakom mogu utljučivati pospanost, mučninu, zbunjenost, glavobolje, probleme s vidom i poteškoće s disanjem. Visoki dijastolički krvni tlak je faktor rizika za srčani udar, moždani udar i zatajanje bubrega. To je osobito istinito kod mladih odraslih osoba, Liječnici često preporučuju pacijentima da promijene način života kako bi snizili krvni tlak. Te promjene obično uključuju vježbanje, prestanak pušanja, pušenje te manje konzumiranje alkohola. Liječnici također često predlažu promjenu prehrane kako bi se uključilo više voća i povrća i manje masti i natrija. Ako te promjene ne smanje pacijentov diastolički krvni tlak, mogu se propisati lijekovi.